Omladinsko preduzetništvo jeste jedna jako dobra tema koja u principu je vrlo potrebna i mladim ljudima u Srbiji, a pogotovo i u Subotici. Sve projekte koje postiču mlade ljude da sami sebe ispune sebe sa svojom inicijativom, poboljšaju svoj život, gradska uprava i gradsko vojstvo će uvijek podržavati. Imamo 24 mladih učesnika iz Albanije, iz naravno Srbije, iz Mađarske, Švedske, Italije, Rumunije, Hrvatske. Trening je orijentisan prema ciljevima da nauče kako da naprave nove inicijative, kako da naprave inovativne projekte, kako da pokrenu druge mlade ljude. Znači, to su mladi lideri koji se vraćaju u svoje originalne organizacije, u svoje zemlje i onda će raditi sa tim mladim ljudima na tome kako da pokrenu mala preduzeća, socijalne neke inicijative. I come to this project because this project is about getting things started. Došao sam na ovaj seminar zato što govori o tome kako nešto započeti u preduzetništvu, a ja želim da nešto počnem sam. Na predavanju očekujem da ću naučiti kako da vidim neke stvari koje možda još uvek ne vidim.